Možete li uhvatiti hladnoću preko očiju? Moguće je uhvatiti hladnoću kroz oči, jer se očni kanali nalaze blizu nosne šupljine i grla. Kada osoba hladna kašlje ili kihne, čestica zaražene sluzi se probijaju u zrak i mogu sletjeti na površine koje se na ičešće dodiruju, kao što su kvake na vratima ili pultovi. Ako vaša ruka dotakne zaraženu površinu, a zatim vaše oči, virus je u stanju napraviti svoj put kroz očne kanale i dolje u nosnu šupljinu i grlo, gdje može uzrokovati infekciju koja rezultira hladnoćom. Prehlada Djeca su zaražena s prosječno 7 do 8 prehlada godišnje, a odrasli obično prosječno 2 do 3. Procjenjuje se da godišnje u sadu ima oko milijardu prehlada, a za virus hladnoće potrebno je samo ponoć da proizvede 16 milijuna potomaka, a kihanje može putovati i do 4,5 metara po sekundi, dok se dah kreće zrak na 1,4 metra u sekundi. Hladne klice mogu se prošriti na ljude koji su udaljeni više od 1,8 metara.